Ja ću sada krenuti, još jedan put lijepi pozdrav. Klub Centra i Glasa, dakle tri saborske zastupnice, ne sudjeluju i neće sudjelovati u raspravi o izvješću premijera, ali želim reći i zašto. Dakle, ono što vrlo brzo učimo i kad je riječ o srednjoj školi, da ne kažem i dalje, je uloga zakonodavne i uloga izvršne vlasti. I ako se te dvije vlasti međusobno ne poštivaju, kako očekivati da poštiva nas bilo ko drugi? A premijer upravo to čini. On ne poštiva institucije ovog Sabora. On je bio pozvan dva puta na antikorupcijsko vijeće i dva puta je rekao da neće doći iz jednostavnog razloga što ne poštiva institucije. A kako onda očekivati od bilo kog drugog da poštuje institucije? Prema tome, to je ona poruka koju je premijer poslao. Danas je izvješće o radu vlade gdje će se premijer hvaliti s tim i hvalit će se o najdugovječnijoj vladi koja traje 6 godina i 6 godina je ta vlada uredno radi korupcije. Moram vas podsjetiti da su neki ministri ili ministrice bili u pritvoru duže nego što je trajala ona vlada Tima Oreškovića. Ali ajde da se vratimo i na temu uloga vladajućih i uloga opozicije. Vladajući nekako moraju pokazati da su napravili čuda, što svi znamo da nisu napravili. Ono što je njima najviše zamjeram je nepostojanje reforme i uvođenje apsolutnog nereda, ali ono što čvrsto premijer žmiri pred činjenicom da imamo aferu svih afera, da imamo aferu vezanu u Zini, da on pokušava da bilo koje načine zatvoriti, ono što poruku i što mi poručujemo neće ići. Može govoriti o oporbi da je cendrava, da je oporba ovaka, da je onaka, da nije dovoljno artikulirana. Mogu se našaliti reći, još jedino nisam čula da je rekao da oporba ima urokljive oči, ali ono što jasno želim mu poslati poruku. Oporba zna što čini, ima pravo pitati zato što je to naša obaveza i zadatak. A ako premijer ne želi odgovoriti, on ne želi odgovoriti građanima Republike Hrvatske, što je s tom aferom svih afera? Što je sa INOM? Dokle smo došli i gdje idemo u budućnost? Ima priliku koju nije iskoristio. A mi nećemo stati i neće ići dalje i dalje ćemo inzistirati. Hvala lijepo.